ali ima zase sa strane tog propiti. I pješačkim nogostupom uz objekte sa jednim razdjelnim zelenim pojasom. Prijavljenjem kanala na početnom dijelu. I do danas nismo imali ozbiljnu rekonstrukciju te ceste zbog velikog prometa. Zbog svega nije bilo se nije mogao raditi, nije bio napravljen uvijek. Gradnju južnog kolnika praktički se stječu uvjeti da se ova prometnica sanira. Međutim, ono što je važno reći o pravilnim i redovitim održavanjem, svim ona je to vrijeme izdržala bez nekakvih većih deformacija. Tu nam je još u planu. Ono što možemo reći da u ovom trenutku imamo oko 130 milijuna kuna samo izvođenja radova aktivnih ugovora. Sve skupa s onim što se priprema, to je više od 150 milijuna kuna što se projektira za naredni period. Mislim da evo i u ime Hrvatskih cesta mogu zahvaliti gradu Osijeku na suradnji gdje smo ove projekte u Sarvašu i u Nemetinu, dakle na D213 i D417, zajedno pripremili i mislim da će oni biti realizirani na zadovoljstvo svih sudionika u prometu, poglavito ljudi koji tu žive. Izuzetno važna stvar je prometna infrastruktura u čitavoj Osječko-baranjskoj županiji i koristim priliku da se zahvalim i resornom ministru Olegu Butkoviću kao i našem Osječaninu, predsjedniku uprave gospodinu Škoriću, koji velik trud daju upravo u smjeru da se u Osječko-baranjskoj županiji prometna infrastruktura digne na još jednu razinu više. Evo, obišli smo tri državne ceste, kao što je i predsjednik uprave rekao, vrijednost radova 130 milijuna kuna. Mislim da možemo biti izuzetno zadovoljni s obzirom na ta ulaganja. Za napomenuti, zajedno sa Hrvatskim cestama otišli smo u predkategorizaciju Strossmayerove ulice koja će postati izmještanjem pruge u 10 kolnički trag nova zelena avenija grada Osijeka.